Hrvatsko kraljevstvo nalazilo se na braniku srednje i zapadne Europe tijekom osvajačkih pohoda Osmanskog carstva. Stoga je 13. srpnja 1579. zbog potrebe za stvaranjem čvrste uporišne točke obrane Habsburgske monarhije utemeljen grad Karlovac. Na zasjedanju sabora unutarnjo-austrijskih zemalja u Briku na Muri, godinu prije odlučeno je da se izgradi građevina koja će služiti kao najvažniji logistički centar i utvrda vojne krajine. Graditeljski stručnjaci za novu tvrđavu izabiru močvarni teren na području slijeva četiriju rijeka, Kupe, Korane, Dobre i Mrežnice. Građevina se počela dizati pod Dubovcem, posjedom Zrinskih koji su ga ustupili nadvojvodi Karlu, otuda i naziv Karlštat, Karlov grad. Projektantima se smatraju Jozef Vintano, vrhovni arhitekt krajine i predsjednik građevinske komisije, Franz Poppendorf. Nova tvrđava zamišljena je kao zvijezda sa šest krakova, unutar koje je prostor proporcionalnih ulica, a omeđen sa šest peterostraničnih bastiona spojenih zemljanim bedemima. Njih s vanjske strane resi jarak i koso položeni zemljani nasip, namijenjen obrani od napada i udara topništva. Nažalost, gradnju utvrde od prvog dana pratili su financijski problemi, ali i česte poplave i urušavanja zemljanog terena, što je trajalo sve do ukidanja vojne krajine u 19. stoljeću. Svejedno, Karlovac je štitio široko obrambeno područje granice na Kupi. Opasnost od Osmanlija s vremenom nestaje, čime započinje puna urbanizacija Karlovca. Zbog idealnog smještaja na razmeđu četiriju rijeka, Karlovac se razvio u prometno, ali i jedno od najvažnijih gospodarskih središta Hrvatske. Iako se u nekim dijelovima nije mogla oduprijeti procesu urbane modernizacije, većim dijelom Karlovačka tvrđava ostala je u izvornim oblicima sve do danas.